Evo kako vidite, danas je pleh muzika dervenska ovdje, jeli, zabavlja kupca, šetače u Frankstonu, jeli. Oni su stigli prošle sedmice, jeli. Ovo je naša dervenska pleh muzika iz Doma kulture. Evo ovdje je i Huso Budran negdje, jeli. Ali vi ga ne možete prepoznati, jeli, on je kapelnik ovdje u kapi koji vi ne možete njega prepoznati. Kako vidite, skupljaju se i dobrovoljni prilozi, jeli, za humanitarne svrhe ovdje, jeli. Evo vidite, tu se već ubacuje novac. Eto tako, znači u dalekoj Australiji dervenska pleh muzika danas pred božićne praznike čini jedan lijepi ugođaj u centru. Kako vidite, dan predivan i sunčan.